Dobar dan, pozdrav svima. Evo za početak, u ime svih nas, u ime stranke Možemo, želimo čestitati svim radnicama i radnicima u Hrvatskoj sretan 1. maj, sretan praznik rada. Želimo čestitati praznik rada i domaćim i stranim radnicima, i radnicima u javnom sektoru, i radnicima u privatnom sektoru. Znači svima onima koji daju svoj velik doprinos i doprinos društvu svojim radom. Kao što je Damir rekao, nama ovo jest jako bitan datum, ovo nam je jako bitan praznik i jako bitne politike su politike rada stranci Možemo, zato se jesmo evo okupili danas u ovako velikom broju. To je DNA naše stranke i kao što znate za nas radnička prava i sindikalno organiziranje uistinu predstavljaju temeljne vrijednosti i prioritete naše stranke. Naša poruka je da bi političari uvijek, ali apsolutno uvijek trebali podupirati borbu za bolja prava, borbu za kolektivno pregovaranje i za sindikalno organiziranje. U Hrvatskoj, nažalost, to nije bilo tako uvijek. Sjećam se vremena kad sam radila sa sindikatima, kada se zapravo rad u Hrvatskoj nije nimalo vrednovao, kada se nisu poštivala radnička prava, nisu se poštivali kolektivni ugovore, kada su se zapravo sustavno podrivali sindikati i ignorirala se vrijednost rada. Ja se sjećam da se tada govorilo, ma ima onaj tko će raditi, a evo danas zapravo vidimo koliko je to bilo pogrešno i koliko su takve politike bile štetne za Hrvatsku i zapravo činjenica da danas Hrvatskoj nedostaje radnika je i posljedica takvog pristupa politike prema radu i prema sindikatima. Dakle, mi smo stranka koja se od početka jasno i uvijek opredjeljuje i za radnička prava i za kolektivno pregovaranje i sindikalno organiziranje. Ne smatramo ništa od toga problemom, nego zaista to smatramo rješenjem za stvaranje boljih uvjeta života i rada za sve i u ostalom za smanjivanje društvenih nejednakosti. To smo pokazali i našim radom u Zagrebu, to smo pokazali radom kroz Sabor i to ćemo pokazati isto tako i radom u Europskom parlamentu. Samo kratko o tim razinama i što radimo i što nam je bitno. Kao što znate, u Zagrebu smo imali već nekoliko rundi poboljšanja materijalnih uvjeta rada, poboljšanja i povećanja plaća. Imali smo i situaciju da zapravo širimo kolektivne ugovore tamo gdje prije nisu bili, jer nam je to isto tako jako bitno i da njegujemo zapravo socijalni dijalog kroz gradski GSV, to nam je izrazito bitno, ta suradnja sa sindikatima. Nacionalno mi predlažemo sustavan rast plaća i predlažemo naravno sigurne poslove, ali ono što smatramo ključnom politikom je stvaranje zapravo zelenih, novih zelenih, boljih poslova za Hrvatsku kroz naš program zelene reindustrializacije. I to takav program koji bi stvorio nove poslove u čitavom nizu sektora od energetike, poljoprivrede, prehrambene industrije, IT-a i tako dalje. I vidimo to kao ključnu prekretnicu za Hrvatsku, prekretnicu u kojem Hrvatska se može odmaknuti od modela rentijerske ekonomije prema modelu održivih, zelenih i bolje plaćenih poslova. Ono što, s obzirom da nam se ubrzo bliže europski izbori, htjela bih naglasiti da se jako puno za radnička prava i radnike isto tako može napraviti na europskim izborima. Mislim da su ove europski izbori isto trenutak kada ćemo znati u kojem će smjeru ići Europa. Da li će Europa ići u smjeru radničkih prava, da li će ići u smjeru solidarnosti ili će ići u smjeru mjera štednje i zapravo niskih plaća i poništavanja osvojenih bitki sindikata u proteklom vremenu. Mi se naravno kao dio europskih zelenih zalažemo upravo za politike koje znače investiranje u politike koje znače dobar život za sve, koje znače bolje plaćene, sigurne i zelene poslove. Dvije su ključne stvari koje bih rekla u smislu europskih politika za koje ćemo se zalagati. Prvo je naš program zelene reindustrializacije. Mi ćemo koristiti europsku razinu da taj program ostvarimo nacionalno i to ćemo raditi kroz zeleni i socijalni plan europskih zelenih.
Taj plan uključuje poprilično velike investicije u zelenu infrastrukturu i u zelenu industriju, znači u ove sektore koje sam nabrojala. To znači primjerice da ćemo tražiti više ulaganja recimo u željeznice, što je ključno recimo za mobilnost radnika. To znači da možemo koristiti više europskih sredstava za našu politiku zelene javne nabave. To znači da možemo pokrenuti investiciju u energetsku obnovu i to u konačnici znači ovo što sam rekla, to je stvaranje zelenijih i boljih poslova. Drugi naglasak na europskoj razini su sigurnost rada i bolji uvjeti rada i za Hrvatsku i za sve građane u Europskoj uniji. To bi bio jedan od fokusa mog rada u Europskom parlamentu, budući da sam do sada i radila u Europskoj sindikalnoj središnjici upravo na takvim politikama i dosta tih stvari koje smo tada zagovarali su ili postale europske direktive, kao što je recimo platformski rad, direktiva o minimalnoj plaći, ili su dio trenutnog manifesta europskih zelenih koji namjeravamo provesti na europskoj razini. Tako da to će biti jedna okosnica našeg rada u idućem mandatu, dakle naglasak na stvaranje boljih i sigurnijih poslova za sve. Naravno, znamo da je, i tu ću dati riječ kolegi Bosancu, da je pitanje stranih radnika i migracija uvijek jedno od ključnih pitanja i nacionalnih i europskih izbora i to je nešto s čim se Hrvatska danas suočava, pa će kolega Bosanac reći neke naše ključne.